Dakle, idemo. Poštovani gledatelji, Dubrovnik TV Neta, evo nas u još jednim susretima utorkom. Naš današnji gost je čovjek koji je, ja mislim, u ovim izborima digao najviše prašine kad se je uopće najavilo da bi mogao ući na političku scenu grada Dubrovnika za ove lokalne izbore. S nama je u društvu gospodin Roko Tolić, nezavisni kandidat kojega podupiru stranke SDP i HNS za župana. Dobar dan, Lidija, sve ste sjajno rekli. Hvala na uvertiri. Sviđa mi se ovo da ste naglasili moju nezavisnost, bez obzira što imam i snažnu potporu političkih stranaka, a dopada mi se i ovo da se podigla velika prašina, premda kolokvijalno znamo za kime se diže dobra prašina. Ja se nadam da ću to opravdati kroz ovu kandidaturu i u svemu što slijedi, gdje će naši građani imati uvida u sve programe, u kandidate i da će, vjerujem, ipak 16. svibnja u velikom broju izaći na izbore, jer to je sada možda važnije nego ikada prije. Dakle, vi još ipak naglašavate da je puno važniji program od osobnosti kandidata, a ipak su nas izbori uvjerili da nije baš uvijek tako. Pa evo, upadoh u zamku već na prvom pitanju. Slažem se da je osobnost kandidata itekako bitna, ali naravno je nekakva programska osnovica kojih se najčešće građani kasnije ne sjećaju. Mislim da se ne bi mogli uopće sjetiti koji su programi bili u svim minulim razdobljima i svim izborima. Međutim, zašto osobnost sada dobro naglašavate više nego ikada? Jer vrijeme u kojem živimo, nakon suočenja sa do sad nepoznatom svjetskom krizom, pandemijom, koja će nastavno tome imati snažne reperkusije po gospodarstvo, zaista traži snažne pojedince, organizirane pojedince, pojedince koji su imali rezultata u svome radu i koji će biti nova energija koja mogu pozicionirati Dubrovačku regiju, Dubrovačko-neretvansku županiju na ono mjesto koje ona svakako zaslužuje po svome potencijalu, a ne ostvaruje ga čak, nažalost, i mimo krize. Novo lice županije, vaš je slogan, niste baš vi kao osoba pretjerano novo lice, barem ne u ovom našem ovdje širem dubrovačkom području, ali kako je to zapravo novo lice koje biste vi dali kad biste vodili županiju? Sami slogan je više značan. Dakle, naravno da ja nisam novo lice s obzirom na svojih gotovo 20 godina aktivnog postojanja na društvenoj sceni na jugu Hrvatske, pa i šire zapravo možda i međunarodno i nacionalno svakako, gdje sam bivao prepoznat kroz svoj rad prije svega u zračnoj luci, a lokalno još od samih početaka kada sam radio u gradskoj upravi kao zamjenik gradonačelnika. Novo lice sam možda sada nakon 20 godina u politici, bez obzira što je i moj profesionalni rad bio itekako prožet politikom, s obzirom da je to rad i gradska uprava i javno poduzeće, ali potreba za novim licom županije u kontekstu upravljanja, dakle jedan potpuni zaokret od čisto političkoga na menadžerski način upravljanja županijom, to je ono što nudim, to je ono što ću apostrofirati u svom programu u danima koji slijede i mislim da je to snažno potrebno jedna takva vrsta zaokreta da se menadžerskim metodama pokuša upravljati u krizi u kojoj se nalazi, kao što sam rekao, da bismo se pozicionirali kao spremniji, kao pripravniji na sve ove izazove koje nas sada čekaju jednoga dana kada pandemija ipak bude primirana, a vjerujemo da hoće. Što je presudilo da sa gradske razine prijeđete na županijsku razinu što se tiče izbora? Pa ne znam zašto ste me već pozicionirali na gradsku razinu, s obzirom da ja doista, bez obzira na brojne špekulacije koje su uslijedile, prije svega radi poziva čitavog niza organiziranih građana, da li u političke stranke, da li na neke nezavisne platforme. Naravno, ja sam i odavao svoj gard da želim sudjelovati u društveno-političkom životu, poglavito iz razloga što sada za to imam ponešto i više vremena, jer nemam više tako odgovornu funkciju u zračnoj luci Dubrovnik, nemam u smislu da nisam u tom prvom ešalonu menadžmenta, ali da kako sama činjenica da jesam u menadžmentu ima svoj značaj u poslovanju zračne luke, ali ja svakako želim kapitalizirati sve ono što sam do sada pokazao da umijem, znam, mogu, sada tvrdim i da hoću i jednostavno se dogodio prilaz širega kruga ljudi, ne samo iz Dubrovnika, koji su rekli želimo te vidjeti na čelu neće sad reći organizacije, jer tu ide prate političke stranke, ali želimo da nas povedeš, da pokažeš svoj liderski potencijal, staćemo iza tebe, zatomit ćemo usko stranačke interese, bez obzira što je riječ o velikim strankama. Mm-hmm. Meni se to jako dopalo, prihvatio sam i evo, sada sam u toj utakmici, nadam se da će biti. Je li vaša želja bila, zapravo je malo i neobično, da ste isključivo kandidat za župana, niste na listi zapravo za županijsku skupštinu, jer obično to ide malo kao uvertira i priprema župana
županijska skupština gdje dobije se dakle politička pozornica za neki daljnji napredak u politici. Mislite li da će možda što se tiče vašeg posla uopće ova kandidatura vam donijeti probleme ukoliko ne budete izabrani za župana? Postavili ste mi sada dva pitanja. Prvi, zašto ne lista, zašto samo tako kandidatura za župana? Dakle, prije svega želim jasno i glasno poručiti da kod mene nema ama baš nikakve političke špekulacije gdje bi ja kalkulirao nekim svojim mandatom u županijskoj skupštini, eventualno s time trgovao utjecajem političkim i pripremao se za neke nove i naredne izbore. Dakle, ja ću ili biti dubrovačko-neretvanski župan ili neću sudjelovati u političkom životu u ovom mandatu. Imam razloga za vjerovati da ću uspjeti. I drugi razlog je što se nisam želio niti bojati političkim bojama stranaka koje me podupiru. Mislim da je to korektno i prema njima i prema biračima i zato isticanje te nezavisnosti. Dakle, idem sa svojom osobnošću, idem sa svojim rezultatima, idem sa menadžerskim pristupom kao što sam rekao i nema potrebe da dijelim bilo kakve ideološke konotacije bilo kojega od partnera koji me podržavaju za sada i koji će me podržavati u buduće, a pogotovo to očekujem u drugom krugu izbora, za drugom krugu ovih aktualnih izbora. Kada će trebati još šira fronta, jer ja sam čovjek vrlo racionalan u svome poslu, iluzorno je očekivati da kandidat Hrvatske demokratske zajednice neće biti u drugom redu, u drugom krugu izbora, bez obzira što se sada sa te pozicije desnog centra pridodava kandidat Gospar Petrov kao vrlo poznat nacionalni političar, ali kažem sa istoga pola, sa istoga političkog spektra. Ipak očekujemo da s obzirom na organizaciju i jačinu Hrvatske demokratske zajednice da će aktualni župan Dobroslavić se naći u drugom krugu, ali će i time i meni trebati čim veća podrška svih ostalih. Dakle, mjesta ideologiji nema, samo moja osobnost. Drugo pitanje, da li očekujem neke probleme? Pa gledajte, netko ko je toliko utkao sebe u promišljanje, razvoj, rad i rezultate Zračne luke Dubrovnik da bi mogao radi svoga ustavnoga prava da se kandidira, da bira i da bude biran, imati bilo kakve negativne perkusije, to bi zaista bila još jedna tužna epizoda hrvatskoga društva, ali mislim da se to dogoditi neće. 2.2.2018. ste sami naglasili kako nije riječ o vašoj smjeni na preskonferenciji koja je organizirana u Dubrovačkoj zračnoj luci, nego zapravo da vam je istekao mandat, ugovor. To ste ovako vrlo diplomatski obmotali. Javili ste se na dva sljedeća natječaja, oba su poništena. Znate li nakon 3 godine zbog čega više niste bili dragi HDZ-u? Pa nažalost ne. Sve je na kraju ispalo kao svojevrsna smjena generacija i ostaje nedorečenost za koju je meni osobno čudno da lokalni vlasnici zračne luke, prije svega županija kao drugi najveći vlasnik, pa potom čak i općina Konavle, koja je javno i komunicirala činjenicu da im kao suvlasniku nije bilo rečeno niti im je dan bilo kakav argument zašto bi trebali glasati za moj opoziv, pa to u konačnici i nisu učinili, na tome sam jako zahvalan. Ipak je riječ o ljudima koji me najbolje poznaju, ipak je riječ o ljudima iz čijih struktura dolazi najveći, uvjerljivo najveći broj zaposlenika zračne luke i to mi je jedna uistinu jako draga epizoda. Nažalost, i grad Dubrovnik se također preko svoga predstavnika poveo za takvom vrstom glasanja, bez da su tražili odgovore, ali još začudnije zaista biva da je prošao sad već čitav niz godina, 3 godine, u kojem se nije rješavalo ono što je proklamirano, a to je otvoreni javni natječaj na kojem su, evo, na ovome zadnjem, u drugome koji je bio, zaista bilo 5 imena ljudi koji su sa svojim profesionalnim vještinama, sposobnostima, kvalitetama, udovoljavanju uvjeta iz natječaja, zaslužili biti izabrani da vode to strateški najvažnije poduzeće u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Ne trebamo zatvarati oči na tom činjenicom. Mi u ostalom vidimo što se događa, kakav je moment sada, što nas čeka ne samo u ovoj godini, dakle u ovoj sezoni koja bi trebala biti u pripremi, nego i već u narednoj prema kojoj će se polako trebati okretati bez obzira na rezultat koji ćemo polučiti ovo. Mislite li da se odabrao jedan od tih kandidata, bilo ih je zbilja odličnih, barem ono što nam je procurilo u javnosti, jer mi isto nikad iz ministarstva, nažalost, nismo dobili spisak svih kandidata koji su se prijavili na natječaje, da bi nešto drugčije se događalo sada sa Dubrovačkom zračnom lukom, sa strategijom, recimo u ovim groznim pandemijskim uvjetima? A ne, sad je to špekulacija. Ja sam čovjek koji dolazi na koncu konca i danas u vašu emisiju kao član menadžmenta Zračne luke Dubrovnik, koji je apsolutni lojalist što se toga tiče. Ja branim boje Zračne luke
u kojem god ona sastavu bila. Dakle, to ne možete odmah očekivati da bih ja rekao bilo što protiv onoga u čemu i dan danas sudjelujem. Da mi to ne odgovara, onda bi bilo najmanje pošteno da ne budem član menadžmenta te zračne luke. Ono što je trebalo dakle, biti vjerodostojan u samom raspisu natječaja, to je ono što je proklamirana politika hrvatske vlade, da se za takva strateška poduzeća ide na javni natječaj, da se odabiru najbolji ljudi koji će onda nositi i odgovornost za čitav mandat svoj upravljački. Zašto se to nije dogodilo ne samo sa zračnom lukom Dubrovnik, nego i sa zračnom lukom Pula i sa nacionalnim prijevoznikom Croatia Airlines, to je zaista nešto što ćete vi nastaviti propitkivati kao novinar i mediji. Meni je teško u ovom trenutku odgovoriti na to. Koliko su događanja oko vaše kupnje dijela kuće na Babinom Kuku možda bile razlogom da se malo više angažirate u politici Juga Hrvatske? Apsolutno nimalo. Gledajte, ono što je učinjeno u pokušavanju stvaranja javne percepcije da sam ja neki veliki investitor ili dominantni investitor na području Babinog Kuka bi mogao biti jedan razlog da se uopće ne pojavim u bilo kakvoj vrsti kampanje, s obzirom da bi to bilo, s obzirom na stvorenu sliku u javnosti, zaista kontraproduktivno pod mene. Ali s obzirom da tu nema nikakve istine u onome što je se pisalo i što se stvarala percepcija, ja ću ponoviti i u vašoj emisiji, moja obitelj je investitor samo u jedan stan u kući od svega 3 stambene jedinice sa jednakom kvadraturom koju i danas posjedujemo gotovo u neposrednoj blizini objekta koji se gradi, i jako mi je žao ukoliko je bilo tko nasjeo na nešto što je se pričalo, provlačilo kroz medije. Mi smo to kasnije nakon prvotnih reakcija i odustali od daljnjega demantiranja nečega što niti ne treba demantirati. Ja čvrsto vjerujem u struku, uvijek u svome životu vjerujem da ljudi koji su projektirali tu kuću, koju je grade, koji nadziru njenu gradnju i itekako znaju što govore, da su profesionalci u koju ja kao investitor ne bi trebao sumnjati ama baš niti malo. Osvrćući se na vašu kandidaturu kao svoga protukandidata, župan aktualni Dobroslavić koji ide po još jedan mandat je rekao da biste vi prvo od dubrovačkoj javnosti trebali zapravo objasniti zašto nije produžen vam mandat na dubrovačkoj zračnoj luci, time insinuirajući zapravo da se tamo dogodilo nešto što je za sad zamumuljeno, zakukuljeno i tako dalje. Pa je li bi prvo trebao to učiniti ja ili on? Ja mislim da je upravo trebalo biti obratno. Odnosno, tek sada, kada se javlja kandidat koji postaje ozbiljan takmac u političkoj utakmici, nakon 3 godine se pokušava, dobro kažete, insinuirati da je tu bilo nešto, jer je začudno, što će, vjerujem, on sada pojasniti u danima koji dolaze, a ja tvrdim da stojim zajedno sa timom kojega sam vodio iza povijesnoga i najvećega uspjeha u zračnoj luci Dubrovnik u prometnoj infrastrukturi za sada u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, ali ne samo za sada, jer gledajte, trebalo imati puno petlje, puno hrabrosti krenuti u jedan takav proces čak i prije nego li Hrvatska postala članica, zemlja članica Europske unije, kada je to svakome bila terra incognita što se tiče procedura, pa tako i nama, ali organizacija koju sam vodio je pokazala hrabrost, rezultat je vidljiv. Danas svatko može, oni koji ne vjeruju, neka se odvezu lijepo do Čilipa, mogu odmah danas ili nakon gledanja vaše emisije i pogledaju sve ono što je učinjeno, a kako je bilo prije nego li što smo se upustili u taj poduhvat. Također ću podsjetiti da gospodina Dobroslavića da je 12 godina i 3 puna mandata ostao na razini istih obećanja koje je davao onda kada je stupio na dužnost 2009. godine, a to je bilo isto vrijeme kada sam i ja došao na poziciju za koju bi on sada što pokušao prozvati. Pa to je potpuno deplasirano. Da sam ja bio Nikola Dobroslavić i pokušavao raditi onako kako on radio, mi danas ne bismo imali najmoderniju zračnu luku u regiji. A da je bilo onako kako je nama obećavano kao biračima, kao građanima ove županije, mi bismo onda imali već povezanu zračnu luku i sa brzom cestom i dalje nastavak s autocestom, a ne danas ponovno nakon 12 godina mi šalje nam se kao mrvica informacija da je vlada, gle čuda, odobrila novac za financiranje studije za autocestu. Pa šta smo onda otvarali prije 12 godina? Ja sam bio pod onim famoznim šatorom na Osojniku, tada kao predstavnik došao sam zajedno sa delegacijom iz Konavala, a slušao sam govor gospodina Dobroslavića koji je čvrsto obećao to kao glavni segment svoga predizbornog programa i dobio povjerenje građana. Ukoliko bi se razotkrilo
to nešto što se stalno insinuira povezano zbog neprodužavanja mandata vama na čelu Dubrovačke zračne luke, bi li to mimo išlo možda i neke visoko pozicionirane HDZ-ovce koji su još uvijek u vladi? A ne, pazite, sada ste ušli u fazu špekulacije. Da. Ja pretpostavljam na što će se ciljati i sasvim sam svjestan da će biti pokušaja i podmetanja i difamacije i špekulacije takve vrste, jer to je nešto što politička kampanja nosi. To je nešto što se meni već šalju emisari, pa nije ti ovo trebalo, zašto si se u to upustio, mogao si živjeti mirno, da, mogao sam živjeti mirno i gledati ovo, ali situacija dogorila do nokata. Ja i moja obitelj želimo živjeti u ovome gradu od svoga rada, jednako kao i svi drugi građani, ne samo u gradu, nego u cijeloj županiji, naravno, ali vodstvo koje nam sada ponovo pokušava prodati iste predizborne projekte i obećanja nakon 12 godina činjenja ništa, jednostavno nije jamac da će se to dogoditi. Ono što sam ja rekao, vi ćete se sjetiti jer ste bili na toj završnoj presici primopredaje dužnosti u zračnoj luci, je da su u tome složenom procesu rađene određene proceduralne pogreške, ali ne na proceduri hrvatskih zakona, nego na proceduri europskih novih perspektiva koje nama niti nisu bile poznate. Projekat se radio u suglasju sa svim relevantnim ministarstvima, nije nikada ušao u poziciju da bude sankcioniran od strane Državne komisije za kontrolu postupaka javne nabave i ja vam nemam ama baš nikakvog straha da bi neko pokušao na činjenici da je bilo određenih korekcija u iznosu od svega 7% od cjelokupno povučenih sredstava to prikazati kao neuspjeh. A pa kažete mi onda što je uspjeh? Definitivno, vaš uspjeh su zbilja naglašavali svi ministri koji su dolazili i sve vlade koje su obilazile Dubrovačku zračnu luku od izgradnje do završetka i slično. Dobro ste surađivali i aktualni ministar Butković je zapravo uvijek naglašavao kako ste vi jako dobar menadžer. Možda vas je jedan put samo imali ste primjedbu da ste malo prerastrošni što se tiče reprezentacije, ako se ne varam. Dobro, ne, suradnja sa ministrom Butkovićem je uistinu bila sjajna i ne samo sa ministrom Butkovićem nego i sa ostalim hrvatskim ministarstvima. Ja i u ovu Da, koliko ste vi u stvari ministara ispratili i prepratili preko zračne Pa nekoliko vlada, ja bih rekao nekoliko vlada. Vlada i ministara. Ne puno ministara, dobro, da, čak su bila 4 ministra. Ministar Butković, ministar Hajdaš Dončić, kratko ministar Komadina i ministar Kalmeta koji me imenovao na tu odgovornu dužnost. I naravno nekoliko vlada, još od vlade gospođe Kosor, pa zatim Zorana Milanovića, Tihomira Oreškovića i godinu dana sam izdržao pod vladom Andreja Plenkovića kada je došlo do te zamjene. Htjedoh reći, nosim iskustvo suradnje sa svim ministarstvima, meni nije strano ići braniti dubrovačke interese. U Zagreb, pri centralnoj vlasti, nikada nisam imao problema bez obzira koja stranka je bila nositelj vlade u Zagrebu. Jednako tako nosim iskustvo i lobiranja po briselskim hodnicima. Na koncu konca to su oni rezultati koji i dokazuju da je riječ o čovjeku koji je vrlo inkluzivan, koji može donijeti promjenu u ovu županiju i ja to želim napraviti. Vi ste zapravo veoma mladi, sa već 24 godine postali zapravo dubrovački dogradonačelnik, to je bilo u mandatu gradonačelnika Vida Bogdanovića. Je li zapravo koristite i dan danas te neke iskustva što se tiče od politike do sad već i životnih, možemo li nazvati Vida Bogdanovića stanovitim vašim mentorom? Itekako. Vida Bogdanović je prije svega moj prijatelj, prijatelj naše obitelji i to je kategorija u koju će on spadat vazda za vazda. A to što ima toliku širinu i toliko političko iskustvo da može biti i savjetnik i mentor, to je onda samo dragocjeno za mene koji ima prilike biti u toj blizini. Jako mi je drago da je gospodin Bogdanović doživio satisfakciju 20 godina nakon kada se rade analize i usporedbe obnašanja javne funkcije gradonačelnika i da je dobio u širokom broju ljudi koji su dali komentar na to da je to zaista bila jedna razumna gradska uprava koja je poslovala, radila u vrlo teškim uvjetima, sličnim onome što nam se danas događa. To je bio klasični krizni menadžment, nema turizma, poraće je, oporavak nema novaca, budžet vrlo limitiran, a ipak su se učinile dobre stvari koje su poslužile kao oslonac daljnjim obnašateljima dužnosti da Dubrovnik krene i lansira se na one pozicije koje zaslužuje. I danas će nam trebati krizni menadžment kako u gradu, tako
u županiji. Rekli ste, došao sam kao vrlo mlad. Jesam, ali se nisam ponašao kada sam bio na rukovodećim pozicijama kao što se ponašaju neki naši političari koji dođu pa kažu ono, čovjek se probija dok je mlad, a kasnije pazi da se mladi ne probijaju. Ja sam puno polagao i na mlade snage i u zračnoj luci, ulagao njihovo školovanje. Niste ih doživljavali kao konkurenciju? Ne, apsolutno ne. Dakle, upravo kao potrebu da steknu nova znanja, nove vještine, kako bi moj tim bio jači. Jer kad je jak tim, onda lider može doći do punog izražaja. Ukoliko je sam, onda neće biti rezultata. Jeste li tada bili član HSS-a? Tada jesam. I kada ste izašli iz stranke? Izašao sam iz stranke 2001. godine nakon odlaska u zračnu luku Dubrovnik, kada jednostavno radi svog profesionalnog angažmana nije više bilo prostora za baviti se politikom. To je bio savjet moga tadašnjega direktora gospodina Pejovića, kojega sam ja poslušao, i između ostaloga i zato je novo lice županije, jer je to novo lice u politici nakon 20 godina. Još mi recite, zašto ste odustali od HSS-a? Zašto sad recimo niste obnovili možda neko svoje, ma ne mogu reći članstvo, ali možda simpatije prema toj stranci? Što se dogodilo sa tom strankom u ovome među razdoblju? Mogao bih možda napraviti pogrešku kada bi ušao u analitiku što je sa strankom. Mene su priklačile ne samo ideologije, bez obzira na činjenicu što mi je HSS svojedobno, davno, ono neko romantično vrijeme, bio blizak iz razloga što sam u obitelji imao pradjeda koji je bio istaknuti HSS-ovac u svome kraju, pa je to bio nekakav prvi trigger za uključivanje. Ali ono što je bio glavni razlog uključivanja tada kao studenta u gradsku politiku je bila upravo retorika Vida Bogdanovića, koji je bio avangarda u tome vremenu. I dakle, ja sam čovjek koji se veže za ljude, ne za ideologije, ne za stranačke boje, i upravo to je jedan od razloga zašto ni sada, bez obzira što sam mogao, ja sam imao ponude od raznih stranaka za zaključenje, ne mislim samo sada ove godine, nego već i u prethodnim godinama svoga djelovanja, kada su se nizali uspjesi, postoje političke strukture koje vas žele privoliti da branite njihove boje. Nisam, ostao sam nezavisan, mislim da ću to danas kapitalizirati, mislim da je ljudima zaista preko glave ideologija, poglavito na lokalnim izborima, poglavito kada se rješava sudbina nas koji živimo ovdje u ovoj regiji, na kraju Republike Hrvatske, na kraju do sada, a ja volim i želim postaviti da to bude na početku, jer ova regija mora biti nositelj razvoja, a ne nekakav zapečak. Koliko je vaša obitelj bila sretna što će sad doći zapravo pod reflektore javnosti kad ste obznanili da idete u kandidaturu? A možete misliti taj ushit. Međutim, ono što je osobito važno, na što sam ponosan, zaista da je obitelj bila uz mene i na samim počecima karijere, ili kad sam na vrhu, ili kad sam, ne da Bože, na dnu. Nisam nikada bio na dnu, ali može se dogoditi. To je moja snaga, moje ishodište, to su moje ljubavi, od kojih, dakle, nikada ne očekujem ništa drugo doli potporu. Imam je i sada u ovoj kandidaturi i to me čini snažnijim, i zbog njih ću uspjeti. Kako ćete kampanju voditi? Vrlo afirmativno. Prvo afirmativno. Kad kažem afirmativno, dakle, apsolutno me ne pada na pamet činiti bilo što ispod pojasa i ispod nekoga kodeksa. No, činjenica je da neke stvari treba osvijetliti u kontekstu. Meni je možda žao što neke stvari će se shvatiti kao, gledajte, sad je on nešto kritizirao ili napao. Kritika je dobro došla, ako je argumentirana. Ukoliko će sa drugu stranu biti kontraargumenti, ja ću ih prihvatiti. Ukoliko ih bude. Ukoliko ih ne bude, znači da sam ukazao na stvari koje i građani znaju, i zato će u ostalom nekome dati povjerenje, a nekome uskratiti. Kako mislite zapravo ipak obraditi? Naša je županija jako rasprostranjena, a vi ste zapravo za ovu kandidaturu ušli poprilično kasno. Mislim, možda ima svega mjesec dana, da je li tako. Kako mislite zapravo doprijeti do ljudi na Pelješcu, ljudi koji manje čitaju, manje su upoznati s time tko ste vi prije bili? Kako doprijeti do tih birača? Preko stranaka? Ja sam dugi niz godina aktivni
promicatelj, podržavatelj glavne gospodarske grane, glavne poznatosti Pelješca, to su sjajna vina, proizvođači vina, naravno kroz kanal prodaje Zračne luke Dubrovnik, gdje su oni gotovo pa svi zastupljeni, gdje to jako cijene, gdje im to daje prepoznatljivost. Nositelj sam bio i niza inicijativa za promociju na dalekim destinacijama njihovih vina, a vina su bila samo jedan mali poziv da se dođe upoznati ljepote Pelješkog kraja, koje imaju što šta još za ponuditi, izuzev ove sjajne činjenice da je to jedna svjetski priznata vinska regija. Tako da, ne samo Pelješac, nego kad govorimo i o otocima, našem najudaljenijem, Lastovu, Korčuli, na koju idem svako ljeto, gdje imam čitav niz prijatelja, ne vidim da bih bio nepoznat u tim krajevima naše županije, ali i to je jedan od racionalnih razloga zašto sam prihvatio podršku etabliranih političkih stranaka koji u svim krajevima naše županije imaju svoje podružnice, imaju aktivne ljude, imaju ljudi koji će me nositi kroz ovu kandidaturu kada budem dolazio u njihove općine, u njihova mjesta, za predstaviti svoj program i ono što biračima nudim. Naravno, uživam i tu lijepu činjenicu da sam gotovo 20 godina stanovnik Konavala, da sam sjajno primljen u toj općini koju sada smatram svojom, da sam dijete grada, da sam, vrlo bitno je napomenuti, neretvanski zet. Nisam toliko upućen u čari ruralnih politika ili onoga što se radi, koliko bi možda moj punac želio, ali nije mi nepoznato, znate, i brat mandarine i trgovat njima i vozi trupu i sve one čari neretvanskog kraja koje jeste sam... Jeste li već odredili svoju, ja mislim, zamjenicu iz doline Neretve? Ciljano smo željeli također nezavisnu, nestranačku osobu iz doline Neretve, iz razloga, s obzirom na moju snažnu prepoznatljivost u gradu Konavlima, Župi, Primorju. Htjeli smo Neretvu kao ipak mjesto sa nekoliko općina, sa tri grada. Mislim da smo pronašli dobru osobu. Želimo je predstaviti, evo, svega za par dana, možda čak i ovoga vikenda. Dakle, već je imate. Već imam, da. I ne možemo imati ekskluzivu, tko je? Bilo bi nekorektno prema vašim kolegama koji su... Dobro, poštujem. Da, vi ste to zapravo vrlo lukavo već i na presici istaknuli, naturalizirani Konavljanin, dijete grada i neretvanski zet, time zapravo obuhvativši cijelu županiju. Za voditi kampanju, odnosno ovo predizborno vrijeme, ćete uzeti svoj godišnji odmor ili? Dogovorio sam se sa glavni direktor Zračne luke, kombinaciju slobodnih dana, neplaćenog odsustva i godišnjeg odmora, naravno u intervalima koji ne bi ugrozili pripremu sezone za koju se želimo da bude što uspješnije. Kako vaše kolege na aerodromu gledaju na vašu kandidaturu? Dvojako, jako podržavaju, ali uvjeravam me da ću od strane svojih kolega, zaposlenika Zračne luke i njihovih obitelji, definitivno dobiti veliki broj glasova. Iz dva razloga, oni koji me poznaju, koji su sa mnom aktivno surađivali. Zaista mislim da svim onime kako sam se ja odnosio prema njima, bih trebao zadobiti njihovo povjerenje. Ukoliko ima onih koji me manje vole ili nisu bili zadovoljni određenim odlukama, onda će i oni glasati za mene, samo da me više ne bi morali gledati na Zračnu luku. Dakle, svakako dobro, svakako za vas. Svakako dobro. Dobro. Jeste li se, kad ste se već prijavili za kandidata za voditi županiju, informirali o načinu funkcioniranja županije, o proračunu, koliko ima upravnih odjela i slično? Ovo mi baš pitanje zvuči kao neka nelakuša da provjerite moje znanje. Naravno da sam se pripremao oko toga. Upravo to je dio menadžerskog zaokreta koji nudim. Čućete kroz program neka rješenja u smislu formiranja odjela interne kontrole, odjela koji će voditi računa o investitorima, jer smatram da je to jedan od ključnih razloga. Nebriga prema investitorima je dovela do toga da mi zaista i nemamo veliki broj investicija na području naše Dubrovačko-neretvanske županije, bez obzira na potencijal kojega posjedujemo. I to me jako boli, ja sam sportaš u duši, mene boli činjenica da smo 2004. godine bili izjednačeni primjerice u broju hotelskog kapaciteta ili smještaja u hotelima sa Splitsko-dalmatinskom županijom i da su one sada nas pretekli, u međuvremenu imaju 10.000 kreveta više od nas,
ne smatram da su atraktivniji, jesu veća županija, to je jedino što mogu priznati, ali da se mi nismo pomaknuli dalje od toga da imamo čak i 6000 kreveta manje nego li prije Domovinskog rata, to je za mene vrlo porazno. Predložit ću formiranje upravljačkih vijeća, sad sam ih nazvao vijeća, nemojte me krivo shvatiti, upravljačkih u smislu uče se u nekako upravljačko tijelo pa će to biti nekakva naknada, nego baš upravljanje projektom. Investitori će znati koga je Dubrovačko-neretvanska županija alocirala da bude servis investitoru, da se ne bi izgubio u mreži naše nekad nepotrebno jake birokracije, ona mora biti servis, ona mora biti učinkovita, ona nam mora donijeti investicije koje će biti jamac otvaranja novih radnih mjesta, koji će biti jamac proračunskog dobitka za Dubrovačko-neretvansku županiju i koja će nam definitivno definirati tempo kojim ćemo se mi pozicionirati na sami vrh županija u Republici Hrvatskoj, gdje sada nažalost nismo. Proteklih godina veoma često u intervalima su dolazila pitanja koliko nam županije uopće trebaju, koliko nam služe i slično. Vi ste svojim poimanjem dali veliku važnost postojanju županija. I takako, da ne mislim da su važne, ne bih sudjelovao uopće u ovoj izbornoj utakmici, ne bih nudio rješenja koja će pokazati njenu učinkovitost. Dubrovačko-neretvanska županija po svojim ingerencijama, ne samo Dubrovačko, nego sve županije u Republici Hrvatskoj, ispričavam se, i takako imaju ovlasti značajne za organizaciju života ukoliko ih želite provoditi. Ali ukoliko se ponašate da županije nemaju i ole značajnije ovlasti organizacije života, onda dovodite do toga da se građani pitaju da li ima smisla. U tome je problem u ovih 12, ja bih rekao, propuštenih godina ili godina u kojima se doista učinilo malo u odnosu na ono što su građani očekivali, pa su onda oni iz izbornog ciklusa u izborni ciklus gubili povjerenje govoreći a što nama to treba, čak ni ne znaju, ne znam, izuzev možda prvoga lica ili županije, tko su ljudi koji stoje, ko je tim, da li taj tim uopće postoji, kome se mogu obratiti i čemu kolago na te županije uopće. Ukoliko postanete župan, vi znate da ćete morati ispunjavati imovinsku karticu. Imate li ikakav problem s time? A neće mi biti prvi put. Ja sam to morao kao dužnosnik i kao direktor zračne luke također ispunjavati. Direktor zračne luke je javni dužnosnik i to mora činiti. Velika vam hvala na ovom razgovoru. Hvala još samo, vama, još samo za kraj, kad sam rekla kolegama da mi dolazi Roko u studio, pitali su me koji Roko, je li vam? Roko original. Poštovani gledatelji, hvala što ste pratili još jedne susrete utorkom. Naš današnji gost je bio Roko Tolić, kandidat nezavisni za Dubrovačko-neretvanskog župana uz potporu stranaka SDP i HNS. Do sljedećeg utorka vas srdačno pozdravljam. Dakle, idemo.